Naime, Allah dž.šanu u Kur'anu Kerimu na par mjesta govori o tome da ne tjera nikoga da čovjek mora biti vjernik, pa ni ono što Allah dž.šanu objavljuje, pa kaže estezbillah la ikrahe fid din, nema prisile u vjeru. Čovjek se neće natjerati da vjeruje. Nema potrebe da bilo ko koga nagoni da vjeruje, ali da mu se dostavi, da mu se kaže da postoji vjera u Allaha dž.šanu, da postoji vjera u njegove poslanike koji su dolazili sa svojom poslaničkom misijom, da ljudima dostave lijepe riječi, da im dostave uputstva za njihov život i sreću i ovog budućeg svijeta, to jeste, to postoji u Kur'anu Kerimu. Ali da li će ljudi prihvatiti, to je njihov izbor, a zbog svog izbora će i da odgovaraju. S druge strane, na drugom mjestu Allah dž.šanu kaže estezbillah walau sha'a rabbuke la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Da Allah dž.šanu htio svi ljudi da svijetu vjernici bili. A onda nakon tog dijela kaže pa zar ćeš ti biti taj koji će nagoniti ljude da vjeruju. Što znači nećeš ni ti, ne možeš ni ti. Kad Allah dž.šanu koji je svemogući, koji je naš stvoritelj, stvoritelj i koga onoga koji vjeruje i koji ne vjeruje, i onog koji prakticira vjeru i onog koji ne prakticira vjeru. Allah dž.šanu je stvoritelj svih nas. I on nam daje odriješene ruke u izboru prihvatanja ili neprihvatanja onoga što u Kur'anu stoji, pa između ostalog i ta kazivanja o ranijim vjerovjesnicima, o ranijim poslanicima. Prema tome, do nas je hoćemo li to prihvatiti ili ne. A nemamo pravo bilo koga siliti ili tjerati da ono što pročita, da to u svom životu i prihvati.